A u susjednom studiju pozdravljam sad saborskog zastupnika stranke Možemo Tomislava Tomaševića. Dobrodošli. I evo odmah pitanje. Dobar dan i vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Vidjeli smo zajedno ovaj prilog. Kako komentirate, dakle, zagrebački HDZ odbacuje ove vaše zahtjeve da jedno središnje tijelo nadzire obnovu grada Zagreba i da postoji nezavisno povjerenstvo koje bi pratilo kako se troši novac? Kažu, nema potrebe jer će vlada sve to odraditi transparentno. Pa dobro, za početak, ja mislim da je ta presica od HDZ-a bila malo zbrda zdola organizirana. Možda je znakovito da nakon što smo jučer popodne poslali poziv za tu konferenciju za medije, da je odmah nekoliko sati nakon toga došao i poziv na konferenciju za medije HDZ-a sa istom temom, koja je bila nekoliko sati nakon naše. Znači, očito su htjeli komentirati to što ćemo reći. Dobra je to ekspeditivnost HDZ-a, nadam se da će tako biti brzi i ekspeditivni sa drugim čitanjem zakona o obnovi. Mislim da su malo krivo shvatili i pomiješali lončiće. Mi smo govorili o dvije stvari. Jedna stvar je Zavod za obnovu Zagreba i okolice, koji je jedno centralna institucija umjesto fonda koji se sada predlaže, koji više ima nekakve financijsku ulogu, a ne operativnu koordinirajuću ulogu. Mi to predlažemo po uzoru na Dubrovnik. Tamo smo prošli tjedan, kolegica Sandra Benčić i ja, imali sastanke sa svim relevantnim akterima koji su sudjelovali u obnovi Dubrovnika nakon potresa 1979. godine. I nakon što smo imali i sastanke i sa sadašnjom ravnateljicom Zavoda za obnovu Dubrovnika i sa bivšim ravnateljima i sa pročelnikom konzervatorskog odjela i sa političkim akterima, sa civilnim udrugama, uvidjeli smo da je apsolutno nužno da imamo jednu instituciju koja je centralna institucija, koja koordinira sve druge državne i lokalne institucije. U tom smislu Zavod za obnovu Zagreba i okolice, po uzoru na Zavod za obnovu Dubrovnika, koji je evo nedavno obilježio 40. godišnjicu svog djelovanja, mislimo da bi bilo bolje rješenje nego da imamo čak šest institucija, dvije lokalne, dvije državne, jednu zajedničku i jednu plutajuću instituciju, to je ovaj stručni savjet za obnovu. Mislim da sve te institucije imaju neku svoju ulogu, ali trebala je biti jedna institucija gdje bi različite državne i gradske institucije dale svoje najbolje stručnjake i da onda ta zajednička institucija, znači Zavod za obnovu Zagreba, koje zajedno osnuju i država s jedne strane i grad Zagreb i županije sa druge strane, vodi obnovu. Ona je glavna i odgovorna. Iz HDZ-a kažu da vi zapravo niste dobro ni pročitali zakonski prijedlog. Kazimir Ilijaš kaže, platforma želimo, vi ste platforma velikih želja, a malih ostvarenja, a ne možemo. Pa da budem potpuno iskren, pošto sam detaljno pogledao konferenciju za medije kolega gradskih zastupnika iz Skupštine, budući da sam i sam isto tako gradski zastupnik, moram priznati da bi mi bilo malo neugodno kad sam gledao kolege koji vidi se da baš nisu bili pripremljeni na temu, možda zato što većina njih nisu ni saborski zastupnici, pa možda nisu dobro analizirali zakon o obnovi. Ne samo da smo ga u saborskoj raspravi analizirali, ne samo da smo ga i na matičnom odboru analizirali u Odboru za prostorno uređenje, nego i zajedno sa strukom i sa građanima i bavimo se tom temom već nekoliko mjeseci, što je opće poznata stvar. Tako da zbog toga smo i išli u Dubrovnik, tako da vidimo sve pozitivne i negativne lekcije koje su tamo imali vezano za institucionalni okvir, a najbitnije stvari u ovom zakonu su institucionalni okvir za obnovu i financijski okvir za obnovu. I zbog toga mislim da su malo pomiješali lončiće. Mi smo govorili o Zavodu za obnovu kao centralnoj instituciji koja vodi obnovu, gdje je najjača struka iz svih državnih i lokalnih institucija. Inače se bojimo da će biti raspršena odgovornost, da će biti natezanja između grada i države. Sjetite se da prema zakonu Zavod za prostorno uređenje grada Zagreba na neki način programira i vodi obnovu povijesne jezgre grada Zagreba. A fond je više manje onda odgovoran za sve ostalo zajedno sa Ministarstvom graditeljstva. Mislimo da to nije dobro rješenje. Kažemo, jedna zajednička institucija koju osnuju grad i država, ali koja onda vodi i ove dvije državne institucije, to su Ministarstvo graditeljstva i Ministarstvo kulture, i ove dvije gradske institucije, to su Zavod za prostorno uređenje i Zavod za zaštitu spomenika kulture i prirode, a da stručni savjet za obnovu bude prvenstveno naslonjen na taj Zavod za obnovu Zagreba. To je institucionalni okvir koji mi predlažemo na osnovu iskustava iz Dubrovnika i iz nekih drugih gradova. Za to imamo argumente, imamo iskustvo. Mislim da i struka isto tako više manje predlaže isti taj okvir i to je nešto za što se zalažemo. Mislim da će tako obnova biti brža i efikasnija. S druge strane, ono gdje su pomiješani lončići, a o čemu smo jučer govorili, jest nadzorno tijelo za
financijski ovaj nadzor, ili ako hoćete reći transparentnost, ili ako hoćete reći prevenciju korupcije, vezano za sam novac koji će se trošiti, javni novac koji će se trošiti za obnovu. To je jako puno novca, neće on doći samo iz EU fondova, neće on doći samo iz kredita, doći će i iz državnog i iz gradskih proračuna, odnosno županijskih proračuna, i u tom smislu, s obzirom na neka loša iskustva kako se taj novac troši u tako velikim radovima, smatramo da je apsolutno nužna potpuna transparentnost. Znači, ne samo nadzorno tijelo koje predlažemo da Sabor imenuje, a ne Vlada, budući da će Vlada donositi program mjera za obnovu i zapravo definirati financijska sredstva koja će ići za različite aspekte i dinamiku obnove, nego Sabor. A s druge strane, potpuna transparentnost, što znači objavljivanje svih ponuda, svih natječaja, svih računa, svih financijskih transakcija u realnom vremenu na internetu, tako da svi građani, novinari, istraživači, zainteresirana javnost, političari, svi mogu pratiti sve te poslove kako bi se na najmanju moguću mjeru znači svela potencijalna korupcija koju, nažalost, smo imali dosta iskustva s time i u gradu. Ali evo, stiže novac i od Europske unije, predujam od gotovo 89 milijuna eura iz Europskog fonda solidarnosti za obnovu Zagreba, a to je tek prvi dio od 500 milijuna eura, ako se ne varam. Iz HDZ-a poručuju, to je zasluga ove vlade, jer je to najveći iznos koji taj fond solidarnosti uopće do sad ikome isplatio. Slažete li se s tim? Pa mislim da je taj predujem doista najveći do sada, ali mislim da su se i pravila mijenjala, tako da je moguće da je i Hrvatska možda i prva koja onda može koristiti po novim pravilima, ali kako bih rekao, znači u svakom slučaju naravno da vlada treba raditi svoj posao da osigura ta dodatna financijska sredstva. Mehanizam fonda za solidarnost postoji upravo za članice Europske unije kako bi im se pomoglo u ovakvim slučajevima. To je mehanizam koji su koristile i druge članice Europske unije. Ne vidim tu ništa spektakularno iz perspektive da i Hrvatska treba koristiti to. Uostalom, ako baš hoćete, Albanija je nakon potresa dobila bespovratno, znači pa negdje čini mi se oko 800 milijuna eura, znači više, i to za potres koji je doduše imao veće ljudske žrtve i bio je jači od ovog u Zagrebu, ali je imao puno manju materijalnu štetu nego ovaj zagrebački. Imao je materijalnu štetu manju, čini mi se, za 8 puta u odnosu na ovaj koji je bio u gradu Zagrebu. Tako da unatoč tome, na donatorskoj konferenciji, to je jedan drugi mehanizam, je skupljeno znači više nego što će Hrvatska prema ovim prvim informacijama dobiti iz Fonda za solidarnost Europske unije. Tako da u tom smislu, ono što isto tako treba reći, da to neće biti dovoljno ni blizu, ne samo zato što je šteta više struko veća, nego taj novac po pravilima fonda možemo koristiti samo za obnovu zgrada javne namjene, odnosno javnih zgrada, a ne za privatne objekte. Pa dobro, i treba bolnice i vrtiće, škole obnoviti. Naravno, trebaju nam različiti izvori. Kako riješiti problem građana koji su ostali bez krova nad glavom, koji su sad u studentskom domu Cvjetno naselje, a studenti će se uskoro početi vraćati? Pa to je ono što je najviše, moram priznati, me frustrira, zato što ti ljudi ne znaju već mjesecima koja je njihova sudbina, stalno im se govore informacije, morat ćete izaći uskoro, pa sljedeći tjedan, pa ne znam, pa su mi rekli 1. kolovoza, pa 1. rujna, pa sada 15. rujna, ne znam koja je njihova sudbina, tamo ima jako puno i kompliciranih slučajeva iz perspektive imovinsko-pravnih odnosa. Meni je potpuno nejasno i dalje zašto vlada nije dozvolila da ljudima koji su oštećeni domovi u potresu, koji su dobili žutu naljepnicu, što i dalje znači da pod vlastitom odgovornošću mogu boraviti u tim domovima, prema zakonu, čak i prijedlogu zakona o obnovi koji sada će uskoro na drugo čitanje. Meni nije jasno zašto oni ne mogu ostvariti pravo na državno financiran najam stana jednako kao oni sa crvenim naljepnicama. To i dalje nije odgovoreno, a takvih za sada čini mi se ima čak i najviše slučajeva trenutno u studentskom domu Cvjetno naselje. Znači, ključno je da konačno država kaže kako misli riješiti taj problem. Oni su rekli da još u svibnju su rekli prije izbora da nitko neće završiti na ulici koji je trenutno u studentskom domu Cvjetno naselje. Očito da je studentski dom žele osloboditi kapacitete za studente budući da počinje nova školska i akademska godina. Međutim, znači, mora se naći neki način. Bilo da se ide, da se proširi ovaj krug ljudi kojima će se ipak državno financirati najam stana sve dok se njihovi stanovi ne obnove, ili po nekakvim socijalnim kriterijima. Spominju se različita rješenja za starije i nemoćne građane
da se nađe mjesto u domu. Ne znam kako će to biti s obzirom na popunjenost maksimalnu. Znamo koliko su liste čekanja i kolika je popunjenost svih domova za stare i nemoćne. To je jedna isto tako tragedija ove države, da smo izgradili svega nekoliko novih javnih domova za stare i nemoćne osobe. Tako da doista očekujem prije svega od države rješenje, jer vidimo da je grad se kao i u drugim stvarima nije baš našao niti u ovom aspektu. Pratimo sve vrijeme i stanje sa novozaraženim od koronavirusa. Evo, najnoviji podatak koji doznaje N1 televizija: u Splitsko-dalmatinskoj županiji 77 zaraženih u posljednja 24 sata, te još dva stranca. U Zagrebu 50 novozaraženih. Jučer je bio rekordan dan. Stožer je donio nove mjere, ograničio rad noćnim klubovima do ponoći. Je li prema vašem mišljenju to ispravna odluka? Pa jest. Zakašnjena ili preuranjena? Ne mislim da je preuranjena, s obzirom da ovo je dramatičan porast oboljelih, to je zaraženih osoba. Mislim, sjetimo se kad smo imali 50-ak novo zaraženih osoba, u jednom danu smo bili u potpunom lockdownu. Jasno je da je turistička sezona, jasno je da trebamo naći balans između vrlo restriktivnih mjera i nekakvog života i nekakve ekonomske aktivnosti. Međutim, što se tiče noćnih klubova, koje je jasno da su žarišta zaraze, vidimo da čak i u Zagrebu novo zaražene osobe gotovo isključivo su uglavnom, nažalost, mladi ljudi koji su bili po noćnim klubovima na obali za vrijeme odmora, što je opet s druge strane razumljivo, ali očito da se mjere tamo baš nisu tim noćnim klubovima provodile, i u tom smislu mislim da je ovo odluka itekako opravdana i dapače, mogli bi se čak reći da je i zakašnjela, s obzirom da znamo već šta se dešava nekoliko tjedana. Moramo naći način, mislim da je loše. Loša je i poruka koju su saborski zastupnici neki dali. To znate da za vrijeme zasjedanja određeni saborski zastupnici su odbili čak nositi masku. Mislim da je to užasno loša poruka, da se političari stavljaju na neki način iznad drugih građana. Jako je teško i liječnicima nositi masku cijeli dan, i prodavačicama u trgovini, i vozačima autobusa. Međutim, unatoč tome oni to rade, i konobarima i tako dalje. I ne vidim, doista mislim da je užasno loša poruka da onda političari u Saboru odbijaju nositi masku. Mislim da je to doista je loš način da se kao društvo zajedno odgovorno i solidarno nosimo sa ovom epidemijom, koja nažalost vidimo da ide dalje. Sabor za dva tjedna se ponovno okuplja. Osim zakona o obnovi Zagreba i okolice nakon potresa, bit će i drugih zakonskih rješenja. Ministar Marić najavljuje financijska, odnosno porezna rasterećenja. U prvom redu smanjenje stope poreza na dohodak s 36 na 30 i s 24 na 20% i PDV-a na svu hranu sa 25 na 13%. Hoćete li to podržati? Ne, u ovakvom obliku ne. Samo prije toga odgovorio da smo mi doista, mi smo pismeno tražili prije nego što je raspušten Sabor, da Sabor počne sa radom već 19. kolovoza, jer smo mislili i dalje mislimo da je 3 tjedna sasvim dovoljno resornom ministarstvu da pripremi zakon o obnovi za drugo čitanje, ali imamo i druge zakone koje itekako treba se što hitno donijeti s obzirom i na ovu socioekonomsku krizu koja nas čeka vezano za pandemiju COVID-19. Međutim, to je za sada odbijeno. Izgleda da će Sabor početi sa radom tek negdje 2. rujna. Tražili smo od vlade da, budući da je najavljeno da 20. će biti prva fizička sjednica vlade nakon ljetne stanke, da ide se sa zakonom o obnovi Zagreba i da ga se pošalje u drugo čitanje što prije, tako da čak i ako 10 dana čekamo to drugo čitanje u Saboru, da možemo raspravljati zajedno sa strukom zakon. Međutim, izgleda da će 27. ići prijedlog zakona o obnovi na vladu. Što se tiče ovih drugih zakona i porezne reforme, naš stav je od početka jasan u kampanji. Mi se zalažemo kao i Možemo platforma, ali i druge stranke koje su u zeleno-lijevoj koaliciji, znači to su u Saboru, su to i Radnička fronta i Nova ljevica. Mi smo zajedno formirali klub zastupnika zeleno-lijevog bloka, u njemu je 7 zastupnika, 4 iz Možemo, 1 Radničke fronte, Nove ljevice i po jedan neovisni zastupnik, je Bojan Glavašević. I mi se
kao takvi zalažemo za progresivno oporezivanje, što znači više stopa poreza na dohodak, odnosno veće stope za one koje zarađuju više, a minimalne ili nepostojeće stope za one koje zarađuju minimalno. Što znači da mi i dalje imamo dvije zapravo porezne stope. A koliko bi vi onda oporezivali porez? Znali smo ih imati četiri i u tom smislu kad vidimo zapravo ovu poreznu reformu, vidimo da će najviše od toga imati koristi ipak oni koji najviše zarađuju. Znači, nekoliko tisuća kuna će čak ostati onima koji zarađuju preko 25 tisuća kuna, to su te direktorske plaće, tako da, a neće gotovo ni osjetiti oni sa plaćama od 6-7 tisuća kuna neto. A kad je riječ o porezu na promet nekretninama, evo najava da bi se u potpunosti mogao ukinuti, hoćete li to podržati? Pa znači, ako se radi o oslobođenju poreza na kupnju prve nekretnine, to nam se čini... Ne, do sad je dakle bilo je prije da je bila prva nekretnina oslobođena poreza, onda je HDZ-ova vlada to ukinula, uvela za sve porez na 3%, a prema najnovim najavama ukinuo bi se općenito porez na plaćanje prometa nekretninama. Pa htio sam reći, ponavljam, znači mislimo da je mjera koja je bila oslobađanje poreza na kupnju prve nekretnine u smislu poticanja ili oslobođenja nekoga kupnje prve nekretnine bio u svakom slučaju bolja mjera nego subvencioniranje kredita bankama, da netko ko kupuje prvu nekretninu kao prvo, ako kupuje za svoju gotovinu, ne može dobiti nikakvu podršku od države, nego jedino ako uzima kredit od banke, onda država subvencionira taj kredit u banci osobama za kupnju prve nekretnine. Znači, tu smo vidjeli da budući da je to bilo periodički jednom godišnje, da je dolazilo do porasta cijena nekretnina, tako da je zapravo vlada radila medvjeđu uslugu. Znači, državnim javnim novcem bi se subvencioniralo kamate za kredite, a cijene tih nekretnina su išle u nebo upravo zato što bi se uvijek u 9. mjesecu radilo o tim subvencijama. Tako da to je loša stambena politika koju, nažalost, je vlada radi već jedno duže vrijeme, nekoliko vlada. Ono što se mi zalažemo, što mislimo da je budućnost i što vidimo u dosta drugih europskih država i gradova, jest povećanje javnog stambenog fonda za najam. Znači, jedino, ako usporedimo primjerice Hrvatsku koja ima negdje oko 2% javnih stanova, znači stanova u vlasništvu gradova ili država koji se onda koriste za najam, koji nije najam samo za socijalne kategorije stanovništva, nego i za neku srednju klasu i tako dalje po različitim kriterijima, onda vidimo da tu zaostajemo za prosjekom EU koji je nekih 15%, znači oko 7 puta. Ako uzmemo neke gradove poput Beča, oni čak imaju 60% stanova za najam u znači javnom i neprofitnom vlasništvu. Tako da u tom smislu mislimo da treba ići više stambena politika u Hrvatskoj, jer tako ćemo prije svega pomoći mladima koji vidimo da se vrlo kasno osamostaljuju iz roditeljskog doma jer jednostavno ne mogu si priuštiti ove cijene. Tu imamo i lošu poreznu politiku vezano za apartmane, odnosno kratkoročni najam turistima. Jednostavno nemoguća je situacija da vi u gradu Zagrebu plaćate znači paušal po krevetu, po ležaju oko 300 kuna godišnje, a s druge strane netko ko iznajmljuje stan dugoročno stanovnicima Zagreba plaća oko 300 kuna prosječno mjesečno poreza za, znači da bi dugoročno iznajmio svoj stan. Time očito da potičemo veći kratkoročni najam i to znači jednostavno onemogućava sve više mladim ljudima u Zagrebu i drugim gradovima, posebice na obali, znači govorimo o Splitu, govorimo o Dubrovniku, govorimo o Puli, onemogućuje mladima da uopće unajme stan. Tako da bez sustavne stambene politike koja onda prati i porezna politika, tu se nećemo moći pomaknuti. Naravno, vlada najavljuje među novim odlukama na jesen i ukidanje funkcija zamjenika župana, načelnika, dakle manje lokalnih dužnosnika. To je prva mjera, oko 100 milijuna kuna namjeravaju s tim uštedjeti. Što o tome mislite? Pa generalno to može biti dobro, ali s druge strane mislim da to može biti i vrlo kozmetička mjera i uzet ću primjer grada Zagreba. Iako čini mi se, još nismo vidjeli konačni prijedlog, odnosno prvi prijedlog zakona, međutim koliko sam vidio to se ne bi odnosilo na veće gradove, ali recimo konkretno ako govorimo o zamjeniku gradonačelnika Zagreba kojih je sada dvoje, međutim
pazite, ono, ukinuti dvoje zamjenika gradonačelnika Zagreba ili ne znam, čak smanjiti broj zastupnika gradske skupštine, što se sada govori, sa recimo 50 na 40, to vam je znači 10 zastupnika koji čak nemaju ni plaću svoju u skupštini, nego dobivaju naknadu za sjednicu koja je jednom mjesečno. To je vrlo minimalni novac u odnosu na gradonačelnika Bandića koji je evo došao sada do 26 pročelnika. Po tome Zagreb je, mi dalje evo, nismo našli grad na svijetu koji ima toliko gradskih ministarstava, koji ima toliko gradskih pročelnika. Znači došli smo na 26 pročelnika, da ne govorim o 30-ak ili više savjetnika koje gradonačelnik ima. Znači tim, vi možete kozmetički tako smanjiti broj zastupnika u skupštini, a da se zapošljavaju onda deseci, stotine plaća, a ne naknada raznim izmišljenim mjestima savjetnika ili se povećava broj ovih gradskih ministara, odnosno pročelnika. Idemo još malo na druge teme. Evo, kad smo kod grada Zagreba, jučer je bio požar ponovo na odlagalištu Jakuševac u tvrtki CIOS. Otišli ste provjeriti o čemu se radi, upozorili da je ovo peti požar u 6 godina. Danas vaš kolega, dakle gradski zastupnik Petek, traži da se raskine ugovor grada s CIOS-om. Što vi mislite o tome? Pa ne, ja se slažem sa kolegom gradskim zastupnikom Petekom. Mi smo, znači, podsjetit ću, ja sam i gradski zastupnik ispred platforme Zagreb je naš i u zadnje 3 godine više puta smo upozoravali na nejasne, u najmanju ruku, odnose između grada Zagreba i CIOS grupe. I potpuno ovaj prvi požar koji je bio 2014. godine, koji je itekako bio opasan i dosta veliki požar koji je trebalo, do navečer je trebalo da ga se stavi pod kontrolu. Još tada smo upozoravali na vrlo očito lošu praksu koja se dešava tamo, jer je potpuno nevjerojatno i nenormalno da evo sada u 6 godina imamo 5 požara u postrojenju CIOS na Jankomiru, a s druge strane čak i ovaj prošle godine kad nismo imali požar na postrojenju, imali smo požar u Jakuševcu gdje je gorio glomazni otpad koji je trebao onda ići u to postrojenje CIOS grupe na Jankomir nakon toga. Tako da jednostavno mi smo, kolega Petek i kolege iz kluba SDP-a i mi iz kluba zastupnika Lijevog bloka smo tražili 2018. godine nakon tog predzadnjeg požara da se svi ugovori između CIOS grupe i grada Zagreba da se dostave u jednom izvješću svim gradskim zastupnicima, da konačno počnemo raščišćavati sve te odnose, jer znamo da je CIOS grupa vezana uz grad Zagreb uz brojne poslove oko održavanja Jakuševca, od skupljenja određenih ambalaža, određenih frakcija otpada, glomaznog otpada itd. itd. I moram priznati i želim tu ironično zahvaliti i HDZ-ovim zastupnicima i Bandićevim zastupnicima u gradskoj skupštini koji su glasili protiv toga da gradska skupština dobije takvo izvješće od gradske uprave i da dobije konačno sustavno posloženo koji su sve to poslovni odnosi između grada Zagreba i CIOS grupe. Biće ovo vruća jesen i u gradskoj skupštini grada Zagreba, ali i u Hrvatskom saboru. Hvala vam na gostovanju, dakle, zastupniku u gradskoj skupštini grada Zagreba, ali i u saboru iz platforme Možemo, Tomislav Tomašević, bio gost N1. Hvala vam.